Meni bi bilo prihvatljivo da se stvari rade nekakvim slijedom. A to je kada ili netom prije nego što sadašnjoj glavnoj državnoj odvjetnici istekne mandat, onda da se položi prisega, ako Turudić tada još uvijek bude glavni državni odvjetnik, a mi ćemo se svojski potruditi da ne bude, svojski ćemo se potruditi da ne bude. I ovo je samo još jedna poruka hrvatskim građanima da neki u Hrvatskoj misle da mogu što žele. E pa, ne mogu i to će se na izborima vidjeti. Može i pitanje vezano za KSS, odnosno gospodina Krešovelja. Vidjeli smo danas da je određen dio ljudi napustio stranku, neki od njih saborski zastupnik, tj. Jedan od njih je saborski zastupnik. Utječe li to na vaš dogovor s njim? Oni tvrde da je on odluku o stupanju u koaliciju s vama donio samostalno bez da je prošao stranačko tijelo. Unutar stranačke odnose u drugim strankama ne komentiramo. Oni valjda poznaju svoje procedure i mi ne definiramo koje tijelo unutar jedne, druge ili treće stranke donosi odluku, isto kao što ne dopuštamo da to bilo tko čini nama. A što se tiče nekih optužbi koje sam čuo da su izrečene na račun gospodina Beljaka, one su naprosto smiješne. Čini mi se da se ovdje spominjalo, zamislite, da je gospodin Beljak konzumirao opijate. Čovjek je o tome govorio u sabornici prije 2 godine, jasno, otvoreno i javno. Tako da ništa ja nisam čuo što nije bilo na njega izrečeno i ranije i ne vidim da bi to trebalo promijeniti bilo kakav stav ili odnose. Upravo sam vam odgovorio, ne vidim da bi to išto trebalo promijeniti. Što mislite da može donijeti gospodin Beljak koji je u nekom podršku u vlastitoj stranci? To da li ima podršku ili nema u vlastitoj stranci su i meni nedavno i više puta spočitavali pa smo vidjeli kako je završilo. Dakle, Krešo Beljak je predsjednik HSS-a, ja kao predsjednik SDP-a mogu razgovarati samo sa predsjednikom druge stranke, to i činim, dok god on obnaša tu dužnost. Jer govorimo uopće o koaliciji, ako se ne varam, Beljak je rekao da to ono što ste zajednički nedavno predstavili, da to je to bilo samo tako malo, ste se našli i nešto načelno dogovorili. Dakle, ništa od onog što sam rekao prije nekoliko dana nije se promijenilo. Ovo je skup stranaka koji su odlučni zajedno mijenjati Hrvatsku. A o modalitetima kako ćemo izaći na izbore, razgovaramo. Kada te modalitete dogovorimo, javnosti ćemo ih i predstaviti. Dakle, točno ono što sam rekao utorak prije 7 dana, govorim i danas. Dobro. Dakle, kao i druge stranke, i mi imamo donatore i kao što se to obično i događa, u vrijeme izbornih kampanja donacije su veće. Tako je bilo primjerice i 2021. za lokalne izbore, tako je i sada. Sve donacije ne mogu pratiti u realnom vremenu, ali objavljivat ćemo izvješća sukladno zakonu. Znate da imamo ono koje se mora objaviti kao recimo to neko prolazno vrijeme u kampanji i onda ono završno. Redovno objavljujemo i naša financijska izvješća godišnja, to smo učinili prije nekoliko dana, o tome je i pisano, tamo su se vidjele redovne donacije u prošloj godini. Ono što je, ajmo to nazvati, jedna mješavina sredstava na koje ćemo potrošiti u kampanji, to je ipak nešto što spada u našu poslovnu tajnu, jer nećemo otkrivati političkim protivnicima baš našu strategiju za kampanju. Po tome sigurno neću u ovom trenutku govoriti javno, ali ono što hoću i moram je koliko ćemo potrošiti u okvirima koji su predviđeni zakonom. Zakon je još uvijek u kunama, iznos po jednoj izbornoj jedinici je 1.500.000 kuna, znači oko 200.000 eura, 10 izbornih jedinica i to su vam onda limiti koje smijemo potrošiti u kampanji, a mi mimo zakona ne idemo. To smo već napravili. U iznosu koji nam je potreban za financiranje kampanje. Molim? 2 milijuna eura. Pa ono što je sigurno je da smo u zadnje 4 godine vidjeli jednu dramatičnu promjenu ponašanja vladajućih. Ja ne znam gotovo niti jednu konstruktivnu raspravu koju su oni vodili, da pače
vidio sam s njihove strane pljuvačinu, a ono što me posebno fascinira je ta debela koža koja ti omogućuje da kada oporba nešto predloži, ti to napadaš, glasaš protiv, a onda kad vladajući za 2-3 tjedna nekad, niti kraće od toga znalo je biti, najduže za neke situacije po pola godine, kad tvoji dođu sa istim takvim prijedlogom, doslovno prepisanim, onda to hvališ. Ja takav licemjer ne mogu biti i onda se šokiram kada vidim druge da se ponašaju na taj način. Ali imali smo nekoliko takvih situacija. U krajnjoj liniji imat ćemo jednu i ovog tjedna kada ćemo govoriti o raspuštanju Sabora, što je prije nekoliko dana bilo potpuno neprihvatljivo, suludo, pa mi ćemo mandat odraditi do kraja, a onda sada, evo, to je super odluka, fantastičan timing. Međutim, bilo je i konkretnih situacija od kaznenog zakona pa nadalje. Parlament nije izgubio moć u odlučivanju. Vladajuća stranka je odlučila da joj parlament nije bitan, da je on samo kulisa i da će sav naglasak staviti na Vladu. Nije to stvar parlamenta, to je stvar HDZ-a i Andreja Plenkovića.